Nós pa i dan je uvjet. I na nama je da prepoznamo tip zapravo. I onda rješavamo sukladno danom tipu. Da li je separirana? Linearna? Ili treći koji znamo je homogena. Da li je separirana? Da li je linearna? Ako je linearna, onda treba biti y crtica jednak plus nešto što množi y, a to samo treba sadržavati x. Jednako je nešto samo što sadrži x na desnoj strani. Obično ovdje nazivam g od x, ovdje obično nazivam f od x. Ili ovdje sadrži g od x, ovdje h od x. Ovdje, ako bi malo gledajte, imam ovdje samo nešto sa y crtica. Onda imam plus y, ovo sve sa x mogu prebaciti na desnu stranu. No? Dakle, ako bi još podijelio sa x, imam baš y crtica plus 1 kroz x puta y jednako je e na x kroz x. Ovako. Dobro. Dakle, to doista onda je linearna. Ovo tu me onda ne zanima. Ajmo vidjeti kako to onda rješavamo, ako je to linearna. Koji je prvi korak bio? Pogledajte u vašem. Ja vidite. Da. Na desnu stranu jednako nula. Dakle, y crtica plus 1 kroz x puta y jednako je 0. Prvo bi to išlo riješiti. To se uvijek riješi kao separirano. Dakle, separacija varijabli y crtica jednako je minus 1 kroz x puta y, odnosno dy kroz y jednako je minus dx kroz x. Ovdje smo prepoznali da je na lijevoj strani dy kroz dx i onda smo pomnožili tu sa dx kroz y. Uvijek to radimo u ovom tipu. Ovaj izraz je baš pogodan za integriranje i slijedi ln od y jednako minus ln od x plus c. Dobro, i mogu ovdje, kad je reč o linearnim jednadžbama, iz ovog koraka uvijek mogu izaći sa eksplicitnim tipom sa funkcijom u eksplicitnom obliku. Dakle, ako ubacim lijevu i desnu stranu kao argument eksponencijalne funkcije, završit ću sa y od x jednako. Imat ću konstantu c i puta koliko je e na minus ln x. E na minus ln x. To je 1 kroz e na ln x. To je 1 kroz x. Zar ne? Dobro, tako tu imam puta 1 kroz x ovako. Dobro, sljedeće, varira se konstanta c, umjesto c mogu pisati u od x ovako, jel'a? I pokušam onda i uvrstim u polaznu odelje. Dakle, y od x tražimo u obliku u od x puta 1 kroz x. Dobro, tu je ta polazna. Evo, ova tu.
Tu moramo uvrstiti y crtica također. Y crtica je onda u crtica od x puta 1 kroz x i plus u od x puta minus 1 kroz x na kvadrat ovako. Dobro. Sad to uvrštavamo, prelazimo odnosno diferencijalnu množbu. To je y crtica u crtica od x puta 1 kroz x i minus u crtica od x kroz x na... O, ne, nemam crticu tu. Ja samo u od x kroz x na kvadrat plus, onda tu uvrštavamo, pogledajte, y, kao što sam prije uvrštio y crtica, pomnoženo sa 1 kroz x. 1 kroz x puta y, dakle, u od x puta 1 kroz x. To je baš y. Ovo tu je y, vidite. Treba biti jednako e na x kroz x. Ajmo vidjeti. U sljedećem koraku kod linearne jednadžbe treba nam se nešto poništiti. Nešto se treba poništiti. Dakle, da vidimo u crtica od x kroz x. Ovdje imam minus u od x kroz x na kvadrat. Imam plus u od x kroz x na kvadrat jednako je e na x kroz x. Da li se nešto poništava? Da, ovaj drugi i treći član. Dobro, i sad slijedi u crtica od x kroz x je jednako e na x kroz x. Ovako. Jel dobro ja to radim? U je ta nepoznanica. Kako ću doći do u, do te nepoznanice? Pomnoži se x. Idemo slijedi. U crtica od x je jednako e na x. Ovako. Jel da? Dobro. I koliko je onda u? Integral. Tako je. Zato što je to primitivna funkcija. A to je e na x plus c. Dobro. I polazno rješenje je sada y od x jednako. Gledajte, tu piše, gdje to piše, gdje to piše, tu. E, tu najvažnije. Tu. U od x, dakle, e na x plus c puta 1 kroz x. Ovo tu bi trebalo biti rješenje. Jer imamo nekako početne uvjete. Imamo y od 1 jednako 1. Tražiš y od 1 jednako 1. Dakle, ja moram uvrstiti x je 1 i y je 1. Dakle, 1 mora biti y od 1, a y od 1, ok, to je e na 1 plus c puta 1. Dakle, imam, odavde mi slijedi da imam 1 je jednako e plus c. C je nepoznata konstanta. E pa sad je poznata i iznosi 1 minus e. Odnosno, rješenje je y od x jednako je e na x plus 1 minus e puta 1 kroz x. Ili možda vam je lakše. E na x minus e plus 1 kroz x. Ovako. A vidite, sam ovaj put uspio da bi to smo rješenje. Dobro. A prvo uvrstimo u ovaj tu početni, ovaj tu rubni uvjet. Dvije stvari treba provjeriti. Rubni uvjet je uvijek lakše provjeriti. A
Ajde da vidimo, trebamo uvrstiti 1 i dobiti rješenje 1. Ako uvrstim 1, y od 1, to je jednako e na 1 plus 1 minus e puta 1 kroz 1, to je 1. E sad, ovo drugo je uvijek teže, ali sva sreća imamo eksplicitni oblik, pa smo sigurni da možemo zaista provjeriti do kraja. Dakle, trebat će mi derivacija da mogu uvrstiti tu u jednadžbu. Derivacija. Derivacija prvog puta drugi plus prvi puta derivacija drugog. Dobro, koliko je to, koliko je prvi, kolika je derivacija prvog? Kolika je derivacija od ovog tu zagrade? Derivacija od e na x je e na x. Derivacija od 1 je derivacija od minus e 0. Plus, sad to isto, e na x plus 1 minus e puta puta minus 1 kroz x na kvadrat. Ovako. Možda mogu malo e na x kroz x minus e na x plus 1 minus e kroz x na kvadrat. Ovako. I to uštavam svoj početak. Ajmo baš ovdje ovu. Dakle, x puta y crtica, x puta y crtica, dakle x puta e na x kroz x minus e na x plus 1 minus e kroz x na kvadrat, ovako, to je x puta y crtica, plus y je e na x plus 1 minus e, to sam odavde uzem, puta 1 kroz x, dobro. To sve bi trebalo ispasti, ne, još minus e na x, minus e na x, minus e na x, i to sve treba ispasti nula, pa ajmo vidjeti da li to je nula. Ovdje prvi pribrojnik, prvi pribrojnik je e na x. Drugi pribrojnik je minus e na x plus 1 minus e kroz x, ovdje imam plus e na x plus 1 minus e kroz x imam minus e na x. Ako to ispada nula, onda to znači da mi se svi ponište pribrojnici. Ovaj drugi pribrojnik isti koji je treći, samo sa suprotnim predznakom. A prvi, kao i četvrti sa suprotnim predznakom. Onda to isto dobijemo, to je jednako nula. Pa onda je to doista dobro.